Gaja je sistem isciljivanja gdje se putem energije, znači provođenja energije, se može raditi na poboljšanju psihofizičkog stanja. To je nešto u što mogu svi biti inicirani, znači svi mogu uzeti barem prvi stupanj Gaje. Zbog toga zato što mogu pomoći sebi, a mogu pomoći naravno i obitelji, jer onima, znači, koji pitaju za pomoć u nekom trenutku.